Zdravo svima i dobrodošli u novi video na Gol Regiji kanalu. Kao što vidite, danas ćemo otvoriti 10 paketića od Paninija za ovogodišnji mundijal i probati dobiti neke dobre sličice. Prvenstveno se nadam sličicama reprezentacija Bosne i Hercegovine kao i Hrvatske koje igraju ove godine na svjetskom prvenstvu. Prije samog otvaranja želio bih ispričati par zanimljivosti o samom Paniniju i mundijalima za koje priprema albume i sličice. Pošto sam već snimio 2 videa otvaranja po 10 paketića, stavit ću ubrzani video tih otvaranja dok pričamo o Paniniju i nakon toga ćemo zajedno da otvorimo još 10 takvih paketića i na kraju vidjeti šta ćemo dobiti. Tako da ostanite do kraja videa i ostavite like, komentar i zapratite Gol Regija kanal, pa krenemo prvo sa zanimljivostima. Kad danas kažemo Panini, većina odmah pomisli na svjetsko prvenstvo i ono klasično otvaranje paketića, ali zanimljivo je da je prvi službeni Panini album za mundijal izašao još 1970. godine za svjetsko prvenstvo u Meksiku i od tada je to praktično postao dio nogometne kulture širom svijeta. Još luđije je to što odlične sličice odavno nisu samo dječja igra, nego ozbiljan kolekcionarski svijet. Kompletiran album sa svjetskog prvenstva 1970. prodavan je za više od 10.000 funti, a neki primjerci s potpisima ili rijetke sličice znaju dostići i ogromne cijene među kolekcionarima. Panini je s vremenom postao globalni fenomen i nije stvar samo u fudbalu, nego u nostalgiji. Ljudi koji su kao djeca skupljali sličice, danas su odrasli, imaju novac i opet se vraćaju tom osjećaju. Pa mnogi kažu da Panini zapravo prodaje uspomene jednako koliko i sličice. Zanimljivo je i koliko je taj hobi masovan, jer se pred velika takmičenja Paninijeva tvornica navodno zaleti na između 8 i 10 miliona paketića dnevno u 3 smjene. To znači da iza ovih malih kesica stoji bukvalno industrija ogromnih razmjera. A ono što je možda najjače jeste da se princip nije puno promijenio desetljećima. Otvoriš paketić, nalijepiš šta imaš, a duplikate mijenjaš sa drugima. Upravo ta jednostavnost je jedan od razloga zašto je Panini opstao i u eri mobitela, igrica i digitalnih kolekcija. U stvari, Panini je pokušao uhvatiti i digitalnu publiku, pa danas postoji i online albumi i aplikacije koje ti pomažu da pratiš koje ti sličice fale. Ali opet većini je i dalje najveći gušt onaj zvuk otvaranja paketića i trenutak kada vidiš jesi li dobio neku zvijezdu ili opet duplikat. Postoje i baš nevjerovatne priče koliko ljudi polude za albumom tokom mundijala. Recimo u Argentini je bila tolika pomama za sličicama, pogotovo za Mesijem, da su nastale ogromne gužve, nestašice i morale se uključiti čak i država zbog problema sa distribucijom. To ti dovoljno govori da Panini nije samo album, nego pravi društveni fenomen. U školskim dvorištima, na ulicama, na kiosku, svuda se vrti ista priča. Imaš li duplikat? I baš zato je razmjena pola zabave, a ne samo lijepljenje u album. Još jedna zanimljivost je da je Panini posebno eksplodirao tokom 80-ih, kada je kompanija čak promovirala sličice i kao alat za učenje, jer djeca kroz album pamte države, zastave, igrače, brojeve i organizaciju kolekcije. Zvuči smiješno, ali ispada da su sličice bile i neka vrsta mini škole geografije i matematike. Ako pričamo baš o novom albumu za svjetsko prvenstvo 2026. godine, on će biti rekordan po veličini. Prema objavljenim podacima, album ima 112 stranica i čak 980 sličica, što ga čini najvećim Panini World Cup albumom do sad. To odmah znači i skuplji hobi, jer samo u teoriji bez jednog duplikata trebalo bi kupiti 140 paketića da se skupi svih 980 sličica. U praksi je naravno puno gore, jer svi znamo da duplikati krenu da te uništavaju već nakon nekoliko otvaranja. Procjene za 2026. godinu kažu da bi kompletiranje cijelog albuma moglo koštati i više od 2000 eura, što pokazuje koliko je danas skupo završiti cijelu kolekciju ako ideš samo kupovinom paketića. Zato je razmjena i dalje apsolutno ključna stvar za svakog ko želi popuniti album bez ludih troškova. Iako Panini djeluje kao vječna stvar uz FIFA, ta era ima rok trajanja. FIFA i Panini saradnju su počeli 1970. godine, a prema objavljenim informacijama ona će završiti nakon svjetskog prvenstva 2030. Što znači da su albumi koje sada otvaramo zapravo dio posljednjih godina jedne legendarne nogometne tradicije. I nakon nekoliko zanimljivih informacija o Paniniju, sada ćemo otvoriti ovih 10 paketića i
Prvo bih želio da vam pokažem šta sam u prethodnom otvaranju dobio. To ste mogli vidjeti na videu, ali evo ovako. Za reprezentaciju Hrvatske sam dobio Petra Sučića, Franjo Ivanović i Ivan Perišić. A za Bosnu sam dobio Dženis Burnić, Amir Hadžiahmetović i grb Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, koji je stvarno prelijep. A sada idemo u otvaranje ovih 10 paketića i nadamo se da ću vidjeti još par tih reprezentativaca. Nadam se ne duplikata. I da, nešto sam zaboravio. Dobio sam i ovaj ekstra stiker od Dokua, reprezentativca Belgije, koji je inače ta sličica se ne lijepi u album, već je kao neka vrsta kolekcionarska. Tako da ima svoju vrijednost, to sam provjerio. Na primjer u Engleskoj se prodaje za 25 funti, a ovdje sam čak vidio od 40 do 70 eura da je prodaju. Sad koliko je to realno, znam da će vrijediti dosta više kada završi mundijal i nakon nekoliko godina kasnije. A mi idemo da otvaramo polako. Nadam se da neće biti puno duplikata. Evo reprezentacija Švedske. Pa reprezentacija Uzbekistana. Pa idemo dalje. Dobro. Ok. Courtois, Belgija. Super. Ok. Ništa posebno. Idemo dalje. Williams. Ok. Evo ga i reprezentacija Egipta. Japanac. Nizozemac i Jordanac. Ništa posebno. Idemo dalje. Za sad nema traga o reprezentativcima Bosne i Hrvatske. Pomislio sam da je reprezentativac Bosne, ali nije. Ok. U redu. Ništa posebno. Van de Ven. On ima, ja mislim, ekstra stiker. Ali ovo nije ekstra stiker. Tako da nastavljamo dalje. Op, ko je ovo? Nikola Katić, evo ga. Dočekali smo jednoga igrača reprezentacije Bosne i Hercegovine, predobrog Nikolu Katića. Baš mi je drago. Odmah ćemo ga sa strane dati. I evo stiker FIFA World Cup. Njihov stiker. Vidim da je ovo pola stikera. To znači da ima i druga polovica. Ok. Da ćemo na stranu to. I ništa više značajno. Idemo dalje. Ok. Ovo je grb Švicarske, mislim. Ok, lijepo. Ajmo dalje. Evo još jednoga. Reprezentativac Hrvatske, Mateo Kolačić. Super, sviđa mi se. Dobro. I tu dobijamo i stiker, to je digital pack za digitalnu verziju. Tako da, ok, iskoristit ćemo i to.
Evo ga i reprezentacija Norveške. Dosta reprezentacija dobijamo. Australija. Njemačka, 2014. Top. Ovo mi se sviđa. To ćemo ostaviti na stranu. I još jedan detail pack. Prijedem dalje. Opa. Mislim da je ovo duplikat. Dženis Burnić. Imam veći. Ali okej. Nema veze. Dobro. Dosta sam primijetio da imamo sličice iz azijskih dijelova i afričkih. Tako da teško će biti dobiti ono što želim. Reprezentacija Koreje. Baš dosta reprezentacija imamo. Dobro. Ništa. Posljednja dva. Usput da kažem da imate na Instagram profilu Gol regije member grupu koju možete ući kad želite i besplatno je, gdje piše Panini razmjena, to jest Panini kartice, gdje možete razmjenjivati informacije koje imate i vidjeti da li možete skupiti tako cijeli album sa razmjenom i sa drugima se čuti koji već imaju skupljene neke duplikate koje vama trebaju. I posljednji. Evo i grba Federacije Haiti. Švicarska. Opa. Evo i hrvatskog reprezentativca Ćaleta Cara Duje. Imamo više sreće sa hrvatskim reprezentativcima. Ovo je već duplikat, to imam. I zadnji Švicarac. To je to što se tiče ovog otvaranja. Dobili smo dva reprezentativca, Nikola Katić i Dženis Burnić, kojeg već imamo. I od hrvatskih reprezentativaca Duje i Mateo Kovačić. To je to što se tiče ovog otvaranja. Nadam se da je bio zanimljiv video. Ako jeste, like, subscribe. Besplatno je sve, tako da se ne ustručavajte. Pa nastavljamo dalje u sljedećim videima. Pišite u komentaru šta vi imate, da li ste skupili, da li niste. I da li želite možda još neki video ovih otvaranja. Do sljedećeg videa. Uživajte i sretno skupljanje.